Dobar dan, dobrodošli u naše kratke biblijske komentare. Kao i obično, proučit ćemo što je Bog rekao u jednom stihu. Danas pođemo u Filipljanima, drugo poglavlje, 7. stih. Tamo čitamo. Nego je sebe poništio uzevši obličje sluge i postao jednak ljudima, vanjštinom je bio kao čovjek. Ova riječ poništio je ključna i očigledno vrlo teška za razumjeti. Teška za dobro prevesti. Šarić, prijevod koji ja koristim, kaže poništio. Jeruzalemska Biblija kaže pod navodnicima oplijeni sam sebe. Dretar kaže orobio. Daničić, Karadžić kažu ponizio sam sebe. Suvremeni hrvatski prijevod kaže odrekao se svega. Original na grčkom kaže ekenosen, ispraznio se od svoje biti. Čak učinio se nestvarnim, porekao samoga sebe. Koja dubina značenja u jednoj jedinoj riječi? Dakle, ispraznio se, uzevši oblik sluge i postao nalik ljudima. Sveto pismo nam govori da se naš gospodin ispraznio. Pitanje je naravno od čega se to ispraznio. Postoje oni koji su poučavali i nastavljaju poučavati kako se naš gospodin, Bog Sin, ispraznio od svojih božanskih atributa, svoje božanstvenosti, pri svom utjelovljenju. I stoga je Isus Krist ovdje, prema njima, na zemlji, bio jednostavno čovjek. Savršen čovjek, moćan čovjek koji je činio svakakva divna čuda jer je bio pomazanik. Pomazanik, što više, pri svom krštenju kažu. Ali sve što je on, naš gospodin, učinio ovdje na zemlji, učinio je kao čovjek. Kaže upotrebljavajući, ja bih rekao zloupotrebljavajući, ovaj stih u Filipljanima. Kažu da se on lišio svog božanstva, svojih božanskih osobina. I kad bi na tome stali, to bi bilo samo pogrešno razumijevanje Biblije. Ali oni na tom svom tumačenju temelje zaključke. Stvaraju nauk, učenje. Uče kako mi, kao ljudi, kao vjernici, ako primimo takvo posebno pomazanje od Duha Svetoga, i mi svi, vi i ja, možemo činiti iste takve stvari koje je Isus činio, kao čovjek ovdje na zemlji. Kažu kako ćeš i ti imati moć, ako primiš to pomazanje. Moći ćeš uskrisiti mrtve, baš kao što je Isus činio, ozdravljati bolesne, izgoniti demone kao Isus, jer kažu kako je sve što je činio, činio jednostavno kao čovjek, jer se ispraznio od svoje božanstvenosti, svojih božanstvenih osobina, prestao je biti Bog. To se nikad nije dogodilo. Ne znamo ni za jednog čovjeka nakon biblijskih vremena koji je činio takva djela, kao da je primio takvo pomazanje. Znamo za mnoge koji su tvrdili kako mogu, ali nikad nitko nije ispraznio bolnice i groblja, ozdravivši i uskrisivši bolesne i mrtve. Čak ni na logičnoj razini to ne funkcionira. Isus jest Bog. Ako se je Bog odrekao svoga božanstva, Bog bi prestao postojati. Bog koji ne postoji više, a nije Bog. Isto tako, Bog je nepromjenjiv. Ako se Isus promijenio, opet prestao bi biti Bog. Bog ne može prestati. On je već vječan i nepromjenjiv. Ako bi Bog prestao biti Bog, mi bismo prestajali postojati, zar ne? Sve bi prestalo postojati. Dakle, naš gospodin se nije lišio svojih božanskih svojstava. Odložio je neke od, čujte sada dobro, neke od svojih božanskih povlastica. Neke božje privilegije. Na primjer, pročitajmo samo par stihova iznad, počevši od 5. stiha. Budite jedni prema drugime kao što je bio Isus Krist. Piše li tako? Ne. Kao što jest Isus Krist, nepromjenjiv. Dakle, budite jedni prema drugime kao što je Isus Krist. Dok je bio u svome Božjem obličju, nije se grčevito držao svoje jednakosti s Bogom, nego je sebe poništio, uzevši obličje sluge i postavši jednak ljudima, vanjštinom je bio kao čovjek. Dakle, Isus Krist, Bog Sin, nije jednakost s Bogom smatrao nečim što mora zadržati taj tren. Razumijemo, Biblija nas uči kako postoji jedan Bog, jedan u svojoj biti, ali taj Bog je trosoban.
Bog Otac, Bog Sin i Bog Duh Sveti. Jedan Bog, tri osobe. I sve tri osobe trojstva su ravnopravne, podjednako vječne i iste biti, iste u biti, iste prirode. Otac je Bog, Sin je Bog, Duh Sveti je Bog. Ne govorimo o tri Boga, jedan je Bog, koji je u biti tri osobe. A Pavao je govorio Filipljanima, morate imati ponizan stav. Dakle, moramo razumjeti kome i u kojem kontekstu je tu pisano. Govorio je Filipljanima kako se trebaju poniziti, predavati sebe za druge, biti požrtvovni, smatrati druge boljim od sebe, važnim od sebe. A ako trebate, kaže im on, pogledajte primjer. Pavao im je rekao kako to izgleda. Pogledajte Isusa Krista, koji opet u 6. stihu, dok je bio u Božjem obličju, on se nije grčevito držao svoje jednakosti s Bogom, a jednak je s Bogom, nego je sebe poništio, uzevši obličje sluge. Dakle, dok je bio postojao u Božjem obličju, prije nego što se otjelotvorio kao čovjek, Bog postoji sam po sebi. Bog je jedinstven u svojoj biti. Bog je beskonačan, njegovo savršenstvo, njegova čistoća nadilazi sve. On je svet, svet, svet. On je trojstven, trojedan. A Krist, kaže, iako je postojao u obliku Boga, nije sebe smatrao jednakost sa Bogom, nečime što treba zgrabiti, čega se treba ljubomorno držati. Naš gospodin nije ljubomorno držao svoj položaj i slavu, koju je s Ocem i Duhom Svetim uživao kroz svu vječnost. On se nije ljubomorno držao tog položaja, već se umjesto toga ispraznio od Božjih privilegija. Dakle, 7. stih. Ne njegovih božanskih atributa, ne njegovog božanstva u biti, već nekih njegovih božanskih privilegija, božanskih prerogativa. Kakvih? Kojih? Vanjštinom je bio kao čovjek. Štoviše, uzevši na sebe oblik roba, kao što je čovjek stvoren, tako kaže grčki original, rob, dulos. Dakle, uzeo je oblik roba, sužnja. Naš gospodin ovdje na zemlji, iako ravnopravan sa Ocem i Duhom Svetim, ipak je naš gospodin ovdje na zemlji pokoran Božjoj volji. Isus Krist, jedna osoba, dvije prirode, uistinu božanski, uistinu ljudski, savršeno su ujedinjene u njegovoj Kristovoj osobi, u jednoj osobi. I iako jednak Ocu i Duhu Svetome, naš gospodin se spremno pokorio volji Oca u sili Duha. To je primjer jednog njegovog pražnjenja. Ispraznio se od nekih svojih božanskih privilegija, primanja slave, božanskih prerogativa, dragovoljno se podvrgao volji Oca. I to čitamo posvuda u evanđeljima. Isus je stalno govorio, nisam došao vamo činiti svoju volju, nego volju onog koji me je poslao. Naš se gospodin spremno podložio volji Oca u sili Duha. To je ključna ideja. Uzeo je oblik sluge, pokorio se. On je Bog, Sin Boži, a pristao je otjelotvoriti se i biti nalik ljudima. Zamislite to. Bio je dakle po izgledu kao čovjek, a ponizio se volji Oca i sili Duha. Ponizio je sam sebe, postavši poslušan do smrti. Do smrti na križu. Vidite? Ponovo ću reći, naš gospodin se nije ispraznio svoga božanstva. Jer ako bi se jedan od članova trojstva lišio svojih božanskih atributa, ne bismo više imali trojstvo. Tada više nećete imati Boga iz Biblije. Ne bi bilo više nas, niti ičega drugoga. 9. stih. Zato i Bog njega uzvisi i darova mu ime koje je nad svakim imenom. Pomislimo što je sve imao u svojoj slavi. Imao je sve, jer je on stvoritelj svega. A on je odložio tu slavu. Nije se grčevito držao. Odložio je i postao siromašan. Prihvatio da bude rođen u tijelu roba. Tijelu koju napastuju svi grijesi ovoga svijeta. Rođen kao malena i nemoćna beba, nošen u utrobi griješne žene 9 mjeseci, položen u životinske jasle, u štali malenog sela, u prašnjavoj i siromašnoj provinciji. Baš kao što Pavao kaže,
U drugoj poslanici Korinčanima, osmo poglavlje, deveti stih. Jer znate milost gospodina našega Isusa Krista. On je, premda je bio bogat, radi vas postao siromašan, da se vi obogatite njegovim siromaštvom. Razmislite o njegovom položaju u slavi. Postao je siromašan čovjek, Bog u ljudskom tijelu. Okružen griješnicima, dok ga licemjerni vjerski vođe prate na svakom koraku, a i bio je razapet na križ. O, bio je bogat. Ipak, za naše dobro, kršćani, on je postao siromašan, kako bi mi kroz njegovo siromaštvo postali bogati. Hvala Bogu. I mi se klanjamo gospodinu Isusu Kristu. On je savršeno ispunio volju Oca u sili duha. I sad sjedi s desne strane Bogu Ocu. On je uzvišeni kralj kraljeva i gospodar gospodara. I vraća se u slavi da sudi živima i mrtvima. I on će uvesti vječno kraljevstvo. A mi ćemo se moći klanjati našem svetom, svetom, svetom trojedinom Bogu u njegovoj slavi. I slavit ćemo Isusa. Zato što je unatoč tome, što je stvoritelj i gospodar svega, postao siromašan. Tako da mi koji smo bili duhovno propali, bismo postali bogati u njemu. Otkupljena djeca Božja. Zauvijek. Amen.